rekao bih, fučka mi se živog. Ali dobro, idemo dalje. Laganini skener. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Laganini skener. Vjerujem da mnogi redoviti slušatelji Skenera znaju da, blago rečeno, nisam najveći fan naše diplomacije. Jučer se upravo u toj sferi političkog djelovanja dogodio novi skandal. Predsjednik Milanović je zabranio ili službeno uskratio pristup svom uredu na Pantovčaku Tomislavu Lendiću, djelatniku Ministarstva vanjskih poslova. To se dogodilo zbog toga što je, po mišljenju tog ureda, Lendić izašao iz okvira profesionalne diplomacije i to prigodom davanja intervjua kolegama s N1 kada je kritizirao Milanovića i njegovo ponašanje kod imenovanja diplomata. Milanoviću se to nije svidjelo i naprosto je aktivirao svoje ovlasti po kojima on sam određuje tko će biti prisutan na predaji vjerodajnica. Sve legitimno, kažu iz predsjednikovog ureda. S druge strane, Lendićeve stranačke kolege tako ne misle i to je indikativno, jer je HDZ-u oduvijek bilo teško odvojiti politiku od sfera djelovanja koje se ne bi trebale baviti politikom, nego prvenstveno samo dobrobiti Republike Hrvatske. Diplomati su tu da zemlju predstavljaju u najboljem svjetlu, neovisno o stranačkoj iskaznici i političkoj orijentaciji. Diplomati ne donose odluke, oni ih načelno samo provode. Zato je čudno promatrati kako je mnogima teško shvatiti da državni službenik nije stranački službenik. Jedno je biti zastupnik u Saboru, a drugo diplomat. Ako ne želiš podržavati i provoditi vanjsku politiku koju nota bene po Ustavu zajedno kreiraju vlada i predsjednik, onda se ne možeš baviti diplomacijom. Nema ali, nema međutim i nema ako. Iako vjerujem da ministar vanjskih poslova Grlić Radman s ovim slučajem nema nikakve veze, neshvatljivo mi je da brani svog službenika koji očito ne razumije opis svog vlastitog radnog mjesta. Ili mi je, poznajući ministra, ipak shvatljivo. Skener napisao Kornelije Hičimović. Laganini skener.